Evo, nastavljamo sa programom. Sad će nam predavanje održati Primož Krašovec. Mi smo Primoža upoznali 2008. čini mi se na simpozijumu Istovode u Crnoj kući o filmu. Tada je govorio o socijalnom filmu, čini mi se. Primož je doktor sociologije iz Ljubljane, inače nekadašnji istraživač na Pedagoškom inštitutu u Ljubljani, član Delavsko-punkerske univerze, prevodilac različitih autora tipa Jameson, Schumpetera, Keynesa, publicist i urednik u časopisu Borec. To je novi, tako? Nije. To je jedan od najstarijih. To je još iz partizanskih vremena. Aha, ali u vašem uredništvu, kako kaže? Da. Onda je izdavačka kuća Sophia, internetni portal Mi smo univerza. Primož se bavi tehnologijom u kapitalizmu, sociologijom rada, kritikom političke ekonomije Evropske unije, čitanjem marksističkih klasika, kritikom ideologija društva znanja i ljudskog kapitala. Samo bih hteo dodati da je nekim čudnim putevima i Negri došao do saznanja da, u stvari, bio mu je preko našeg prijatelja Saše, koji trenutno studira u Torinu, priložen ovaj naš manifest o Gerusiji, tako da i on u izvesnom smislu zna za rad Gerusije preko časopisa Stvar. Eto, to je jedna od informacija. Primož će nam sada održati predavanje na temu Kratki istorijski prikaz operaističkih i postoperaističkih teorija s posebnim naglaskom na koncept nematerijalnog rada. Primož, izvoli. A ne mogu ovo, jer ću skakat do table. Ne, naravno, možeš, to je još bolje. Prvo, zahvaljujem na pozivu i to ozbiljno. Nije to samo ona fraza hvala što ste me doveli i platili me da pričam i da jedem besplatno i spavam, nego ozbiljno jer mi je ta, kako su naglasili u samom, kad su me pozvali, Maja i Mark, posebno su naglasili da žele neko što jasniji, što didaktični prikaz operaizma i postoperaizma, do kojeg ja imam ambivalentan odnos već godinama, i to isto i meni je osobno bila prilika, recimo, da posložim svoje stavove, jer je mnogo teže nekako pričati o nečemu u alinejama na neki didaktički način, bez da bi se podrazumijevalo da onaj ko te sluša ili čita već zna neke osnovne stvari koje imaju tendenciju, kad se to podrazumijeva, da nekako se reificiraju neke common sense-ove, a kad se vratiš baš na početak izvorima i ponovo ih preispitaš i želiš sve što jednostavnije i jasnije prikazati, onda stvarno možeš, recimo, počistiti u odnosima sa određenim teorijama, određenim konceptima i kao i određenim politikama koji proizlaze iz tih teorijskih stavova. Znači, iz toga proizlazi i moja prva i ovaj put i jedina, pošto nema mnogo vremena na raspolaganju, imat ću samo jednu uvodnu napomenu umjesto uobičajenih tri, i to je da i onaj zaključni dio koji će predstavljati kritiku teorije nematerijalnog rada, recimo najnebitnije u čitavom tom prikazu, znači i ono kritiko koje ćete čuti od mene, recimo postoperaizma, to je drugarska kritika koja je, kako piše i Tony Smith u svom kritičkom prikazu teorija kognitivnog kapitalizma, kako piše u usporedbi s tim da se ti ljudi, ti pisci bore za komunizam, sve su ove, recimo, teorijske cepidlačenje i pedanterije sasvim sekundarnog značenja i treba ih tumačiti kao skroz drugarsku i, nadam se, konstruktivnu kritiku. Znači, ja ću početi u 50-ima u Italiji, malo ću ponoviti stvari o kojima je Dušan već pričao, čisto da bi mogao umjestiti, recimo, taj istorijski razvoj teorija nematerijalnog rada. Znači, sam operaizam u 60-ima može se tumačiti kao i teorijska i politička kritična, antagonistička reakcija na razvoj tako recimo samog socioekonomskog razvoja u Italiji u 50-ima kako i levičarske politike, pre svega politike komunističke partije Italije. I znači u 50-ima bila je kao i u većini ostalih zapadnoevropskih kapitalističkih zemalja politička strategija komunističke partije bila je strategija integracije radničke klase i strategije to, recimo u političkom smislu, to, te ideologije narodnog razvoja ili razvoja narodne industrije. Znači, klasna borba, ukoliko se spominjala, znači borba između rada i kapitala, stavljena je u drugi plan, stavljena je u zagrade, ukoliko se nije sasvim izbrisala, recimo iz diskursa komunističke partije Italije, i stavljen je, u prvi plan je stavljen razvoj proizvodnih snaga, znači razvoj industrijske tehnologije, razvoj automatizacije, u smislu da se kolapsira inače antagonistički odnos između italijanskih radnika i italijanskih kapitalista, odnosno buržuazije, pokušava se ujediniti kao nacionalni interes Italije kao takve, da uhvati korak u industrializaciju, u razvoju industrijske tehnologije sa razvijenim svijetom, recimo pre svega sa zapadnom Njemačkom, Francuskom, Engleskom i tako dalje. Znači, u prvi, u najvažnija tu strategija koju zagovaraju tako komunistička partija kao i sindikati u to doba u Italiji, je porast produktivnosti. Znači, to im je, i tu vide zajedničku točku i socijalnog dijaloga, znači i odnosa i načina kako sindikati prevode što bi trebao ili što oni poimaju kao klasni interes talijanske radničke klase u socijalnom dijalogu i prevode, recimo, u razgovorima s poslodavcima, i tu nađu zajedničku tačku koja je porast produktivnosti, koja u to vreme, recimo, nekog fordističkog načina proizvodnje, znači masovne industrializacije i masovne proizvodnje za masovnu potrošnju, tu porast produktivnosti može istovremeno značiti porast stope eksploatacije, znači i porast profita i porast nadnica istovremeno, ako produktivnost dosta brzo, znači ako se tehnologija dosta dobro razvija, i to je temelj nekog tog posleratnog klasnog kompromisa, dok je recimo dugoročna strategija komunističke partije Italije prebačena iz naglaska, recimo iz nekih revolucionarnih teza po preuzimanju vlasti i ukidanja kapitalizma, naglasak je prebačen na prvo tehnološko razvijanje sredstava za proizvodnju, odnosno proizvodnih snaga, i onda u nekom pogodnom momentu preuzimanje istih i samoupravljanje s njima. Znači, put u socijalizam tumači se kao prvo sudjelovanje u tom procesu zajedno sa inženjerima, menedžerima, naprednom inteligencijom, naučnicima i tako dalje, u razvijanju industrijske tehnologije do nekog određenog stepena koji se prebacuje napred u budućnost, u kojem će te proizvodne snage biti dosta zrele da radnici ih preuzmu i njima autonomno upravljaju, što podrazumijeva i tumačenje same industrijske tehnologije, odnosno razvoja proizvodnih snaga, kao po sebi neutralnih. Znači, to je jako važno, vidjet ćemo kasnije. I ta strategija je, recimo, gledana sa stajališta tako nacionalnog interesa kao i italijanske nacionalne buržoazije izrazito je uspješno. Znači, govori se, recimo, krajem 50-ih, početkom 60-ih već se govori o talijanskom gospodarskom čudu, znači modernizacija, razvoj tehnologije, automatizacija industrije napreduje ubrzanim tempom, isto i produktivnost, kako i sam materijalni standard radničke klase, znači i razvoj institucija socijalne države kao i nadnice koje služe potrošnji te masovno proizvedene robe. Znači, sa jedne strane komunistička partija Italije u 50-ima i 60-ima integrira samo radničku klasu u taj, recimo, ideologiju razvoja i u tu čitavu priču o talijanskom gospodarskom čudu, a po drugoj strani samo sebe integrira ili barem pokušava što više integrirati u talijanski politički establishment. Znači, želi zauzeti sve više pozicija u parlamentu i posljedično u vladi i eksplicitno se odriče, recimo, neke revolucionarne uloge ili revolucionarnih ambicija. I znači u 60-ima operaizam predstavlja kritiku te strategije, tako na ekonomskom kako i na političkom terenu. I tu je prvo ime, pisat ću neke glavne pojmove i glavne imena. Znači, ako prelazimo, najbitnija će biti 60-ta i 70-ta, pa možemo s početak ovako podijeliti, a pisat ću glavne referencije i glavne pojmove. Znači, prvi važan autor operaistički ili protooperaistički je Panzieri, koji problematizuje, koji putem, recimo, tih terenskih istraživanja unutar talijanskih tvornica dođe do saznanja da tehnologija kao takva, industrijska mašinerija, nije neutralna po sebi, odnosno nalazi na nešto što Panzieri sam naziva efektivnost proizvodnih odnosa unutar proizvodnih snaga ili kapitalističkih društvenih odnosa unutar kapitalističke tvorničke ili industrijske tehnologije. Znači, kritikuje samo tu osnovnu tezu koja je ta dominantna u Komunističkoj partiji Italije, da je razvoj proizvodnih snaga po sebi neutralan i u nekom momentu bit će dovoljno samo to preuzeti i uspostaviti radničku kontrolu nad njima. I tu je posebno bitan u tim istraživanjima, ja se ispričavam, nisam uspeo izbeći ovu epidemiju gripa, pa će biti ovih prekida i čestog pića vode. Ali, znači, kao jedan od bitnih tekstova u tom razdoblju pojavlja se prije nepoznati, barem u zapadnom svijetu, ovaj neizdani šesti dio Prve svjetske kapitala. Znači, napisat ću samo neposredni, ali čitav naslov je o rezultatima neposrednog procesa proizvodnje, gde Marks uvodi koncept formalne i realne supsumpcije rada pod kapital. Znači, tu je bitno otkriće tog teksta i korišćenje tog drugog koncepta realne supsumpcije. Znači, ako malo pojasnim, formalna supsumpcija za Marksa znači odnos koji je u stvari kapitalistički, ali je preindustrijski. Znači, odnos u kojem kapitalisti, recimo, u 17. 18. veku stupaju u kontakt sa samostalnim zanatskim proizvođačima i oni se nametnu samo kao neki vanjski menedžeri tog procesa, dok ne pokušaju intervenirati direktno u sam taj proces proizvodnje. Znači, zanatlije još uvek u kontekstu formalne supsumpcije proizvode tradicionalnim orodjima na tradicionalni način. Znači, sami si određuju način svog rada i, znači, jedini način koji kapitalistima u toj situaciji preostaje je produživanje radnog vremena i time produživanje onoga što Marks naziva apsolutni višak vrijednosti. Znači, jedini način da se izvuče, jednostavno rečeno, profit iz tog u kontekstu formalne supsumpcije jeste produživanje radnog vremena, dok realna supsumpcija rada pod kapital znači baš ovu prvu veliku kapitalističku, tehnološku, odnosno industrijsku revoluciju, kad se počinje sam radni proces automatizirati, kad kapitalisti počneju iznutra interno organizovati sam proces proizvodnje i recimo za tu je značila onda relativni višak vrednosti koji se izvlači višanjem produktivnosti u određenom, u konstantnom radnom vremenu. To posebno je važno posle recimo i uzakonjena osmosatnog radnog dana. I znači, realna supsumpcija isto tako znači da sami radnici u proizvodnom procesu izgube bilo kakvu kontrolu, bilo kakvo vladanje samim sredstvima za proizvodnje. Znači, oni su njima nametnuti izvana, nametnuti su samom logikom proizvodnog procesa koja više nije logika kojom radnici sami vladaju ili koju bi oni preferirali ili odabrali, nego i sa kapitalom i sa sredstvima proizvodnje stupaju u kontakt kao nešto što je samom procesu proizvodnje izvansko. Recimo, na nekoj najgeneralnijoj razini proces realne supsumpcije izbaci radnike iz mogućnosti vladanja samim proizvodnim procesom i sama tehnologija koja zamjeni tradicionalna orudja, sama strojna industrijska tehnologija nekako predstavlja materijalno utelovljenje kapitala kao društvenog odnosa u kontekstu proizvodnje. Recimo, to možemo vidjeti zašto je recimo za Panzierija i Trontija toliko bitan taj tekst i koncept. Znači, oni koriste koncept realne supsumpcije da pokažu kako je sam način kako je organizovana industrijska proizvodnja služi dominaciji kapitala nad radnom snagom. Znači, daleko od toga da bi razvoj tehnologije bio neutralan, nego sam razvoj tehnologije kako se ta odvija u kapitalizmu služi produbljivanju dominacije kapitala nad radništvom. Znači, zbog toga strategija, recimo, ako to uzmemo u obzir, ako to prihvatimo, strategija preuzimanja proizvodnih snaga, takve kakve jesu, naravno otpada. Zbog toga, recimo, Tronti i kasniji teoretičari, među njima i Antonio Negri, predlože odbijanje rada kao takvog. Znači, iz toga proizlazi da recimo, ne možemo se više zadovoljiti strategijom samoupravljanja, nego moramo preći na odbijanje nadničnog rada kao takvog. Znači, nikakve ne može se proizvesti, naravno za njih su, recimo za razliku od nekih njemačkih teoretičara, dakako su im recimo borbe na neposrednom mjestu proizvodnje važne, ali recimo što se naglašava u tom vremenu, da nikako postepeno, recimo, preuzimanje proizvodnih snaga iz ruka kapitalista neće dovesti do komunizma i tu postavljaju, recimo, što ih razlučuje od socijalističkih strategija koje se temelje na samoupravljanju i što postavljaju kao, recimo, ambiciozniju komunističku politiku. Znači, ne može se doći nikako do kapitalizma bez radikalnog raskidanja sa samim konceptom i sa samim praktičnim odnosom, nadničnim odnosom. I isto tome pridruži se određeni antietatizam, znači odbijanje države kao institucionalnog okvira ili institucionalnog aranžmana, nacionalnog razvoja, nacionalnog interesa i recimo kao nekog institucionalnog okvira kroz kojeg se organizuje na nekoj totalnoj društvenoj razini ta sama integracija radništva u priču o razvoju i porastu Produktivnosti znači postavljaju mnogo ambicioznije zahtjeve, recimo od udjela u upravljanju ili vlasništvu i mnogo ambicioznije, politički ambicioznije zahtjeve od recimo samo višanja nadnica i radničkog materijalnog standarda, što recimo predstavlja osnovu više konformističnih, socijalističkih strategija tadašnje komunističke partije. Što oni predlažu je u stvari borba protiv nadničkog rada i nadničkog odnosa kao takva i borba za dekomodifikaciju radne snage. Znači oni to ne nazivaju, ali recimo moglo bi se to nazvat. Znači borba protiv statusu radne snage kao robe i na recimo praktično političkoj razini borba za život nezavisan od recimo što se tiče neposrednih kratkoročnih političkih strategija i akcije, borba za život koji je nezavisan tako od egzistencijalne prisile, od tržišta radne snage, znači dostupa za sredstva za preživljavanje preko tržišta radne snage, kao i za povećanje nekog prostora društvene autonomije gdje se može živjeti i proizvoditi na način koji nije zavisan, koji ne zavisi od nadničnog radu. I što se tiče samih recimo odnosa između intelektualaca, teoretičara, političkih aktivista i radničke klase predlože suistraživanje, znači neku aktivizam suistraživanja gdje aktivisti sami ili se zaposle u tvornicama ili provode ogromno vremena sa radnicima, skupljaju njihova iskustva, njihove poglede i recimo zajedno na nekom horizontalnom grassroots razini pokušava izvoditi neke političke borbe za razliku od sindikalne političke strategije reprezentacije gdje u stvari sindikati reprezentiraju fiktivne, ne realnih nego fiktivne interese radničke klase, a zapravo pokušavaju disciplinirati svoje članstvo da slijedi toj priči o razvoju, nacionalnom razvoju, nacionalnom interesu, povišanju produktivnosti i konkurentnosti i tako dalje. I zato kroz to su istraživanje dolaze, kako je već Dušan spomenuo, i do nove teorije istorije, gdje je Mario Tronti možda najvažniji autor, gdje primat ovog gonila u istoriji preuzima radnička klasa. Znači ponovno stavljanje naglaska na klasnu borbu i pojmovanje po kojem inicijativu u istorijskom razvoju ima sama radnička klasa koja kroz postupke, to je Negrijev termin, samovalorizacije, znači sa otkopčivanjem od kapitalističkog načina proizvodnje vrednosti i valorizacije rada proizvodi upotrebne use values, upotrebne vrednosti sama neposredno sama za sebe i stavlja se u neki odnos koji je autonoman na potrebe i diktate kapitala. Znači tu je neko naglašavanje autonomije je jako važno, time da se pokaže kako su radikalno različiti u tom razdoblju interesi kapitala kojima stoje da se poboljša status Italije i poveća konkurentnost Italije recimo u nekom globalnom ekonomskom sustavu od recimo interesa radničke klase kojima je bitno, barem po operaistima, to da se konačno riješe zavisnosti i prisile koja proizlazi iz samog nadničkog odnosa. I to je na političkoj razini razdoblje žestokih tvorničkih i industrijskih borbi koje se najviše vode baš unutar radnog mjesta, unutar tvornica, unutar tih novih, relativno novih i visokotehnološko opremljenih proizvodnih obrata u Italiji. Znači, i figura koja bi to trebala je recimo, tu možemo uvesti Negrija, ranog Negrija iz 60-ih. osnovna figura koja predstavlja tog radnika koji radi u tim visokotehnološkim automatizovanim tvornicama je masovni radnik. Znači, za razliku, kako je isto već Dušan spomenuo, od onog zanatlijskog klasičnog radnika koji ima kontrolu nad svojim sredstvima proizvodnje, nad svojim orudjem, neko koji u stvari, kako piše Marks, samo nešto što se dokači na stroj dok stroj u stvari nastupa kao pravi virtuoz, ali što ima određene prednosti u smislu političkog organizovanja da su mase radnika odjednom koncentrirane, što nudi neke mogućnosti i za masovni otpor, masovne štrajkove, efektivniju agitaciju, organizaciju i tako dalje. Znači, ako možemo dodati još Fordizam kao 60-ta kao neka ta visoka tačka fordističkog načina proizvodnje, kao jednog od istorijskih utjelovljenja kapitalizma kao takvog. I znači za 70-ta je značilna kriza, posebno za drugu polovicu 70-ih, znači posle naftnih šokova, naglih porasta cena energenata, značilna je kriza fordističkog modela akumulacije kapitala. Znači, tu imamo do te krize djelomično dovode već spomenuti eksterni šokovi, a djelimično i unutrašnje kontradikcije, znači kriza viška, odnosno overproduction, znači pretjerane produkcije, znači kriza i, kako bi rekli keynezijanci, potpotrošnje, znači padanja kupne moći i padanja profita zbog rastuće organske sastave kapitala, bez zbog sve veće automatizacije samog proizvodnog procesa. I imamo kao posljedicu ovog kriznog desetljeća imamo i rast nezaposlenosti, destabilizaciju socijalne države, postepeno ukidanje određenih socijalnih prava i socijalnih institucija ili opravdanosti do određenih socijalnih usluga. I imamo i posjete IMF-a i recimo neku infantilnu fazu onoga što će kasnije postati tipično ovo dužnički pritisak po mjerama štednje i tako dalje. Znači, dolazi do kraja pune zaposlenosti i time i same mogućnosti integracije radničkih masa kroz rast produktivnosti. Umjesto toga se kao glavna, recimo na nekoj makro društvenoj razini, kao glavna poluga moći kapitalističke klase nad radničkom javlja se financijsko, odnosno dužničko discipliniranje same radne klase. Sa druge strane se recimo neki početak raspada tog masovno-industrijskog modela djelomično se kompenzira sa porastom kulturnih, kreativnih i medijskih industrija i recimo na razini same reakcija, na razini recimo operaista koji se tad više manje počnu nazivati, barem ona struja koja Negri pripada, više se počnu identificirati s autonomijom, a manje sa samom ekskluzivno industrijsko definiranom radničkom klasom. Znači, bitan je taj prelaz na sam koncept autonomije. Znači, ako je u 60-ima baš operaizam ne samo ključan teorijski, nego i ključan politički koncept, to u 70-ima postoji autonomija, odnosno autonomizam, što znači razvoj kontrakultura i svojevrstan egzodus iz tvorničkih života. Recimo, Negri sam piše o cijelim generacijama mladih radnika koje odbijaju i bilo kad zapravo započeti neku tvorničku karijeru, govori o čitavoj generaciji kojima je provest 40 godina u tvornici, kako su živjeli njihovi ocevi i djedovi, im je nalik na onu doživotnu zatvorsku kaznu. Znači ima ta još, kako bi rekao, ne samo odbijanje ili strategija dijelimičnog odbijanja rada unutar samog radnog procesa, nego odbijanje nadničnog rada ili barem industrijskog dijela rada, i sa time je recimo najviših tih točaka realne supsumpcije rada pod kapital kao takav, znači odbijanje bilo kakvog priključenja ulaska u samo tržište radne snage. I tu se pojavlja onda u Negrijevim i drugim spisovima kao osnovna figura umjesto masovnog radnika je taj socijalizovani radnik i koncept društvene tvornice. Znači, koncept društvene tvornice postavljen je još prije, u 60-ima, a recimo u 70-ima postaje još više nekako politički aktualan i još više teorijski urgentan, jer se više ne može se više svoditi recimo radničkih masa samo na one koji su zaposleni unutar industrije i recimo nekih potpornih djelatnosti, nego se samim smanjenjem teškoindustrijskog sektora i samim razvojem nekih uslužnih djelatnosti koji neki recimo više konzervativni sociologi nazivaju početkom postindustrijskog društva, sama se kompozicija radničke klase toliko promjeni da treba uzimati u obzir i druge načine klasne borbe osim one unutar tvornice. Znači, ovdje nam se pojave borbe, društvene borbe nezaposlenih, društvene borbe samohranih majaka, društvene borbe domaćica koje zahtijevaju nadnice za svoj neplaćeni rad u reprodukciji. Znači, borbe mladih nezaposlenih ili onih mladih koji se ne žele nikad zaposliti i borbe studenata sa recimo razvojem i pomasovljenjem univerziteta, odnosno obrazovnog sustava kao takvog, i sve to recimo tad autonomisti, da kažemo tako, nazivaju društvenim radnikom. Znači, to nije više isključivo industrijski radnik, nego to pojmuje i uslužne radnike, radnike u sektoru zdravstva, obrazovanja, znači u svim recimo nekim sektorima tog više društva koje bi mogli nazvat na prelazu u postfordizam ili društva koje nije više, gde koncentracija rada nije više prvenstveno industrija ili barem ne teška industrija, što znači da se i sam prostor ili teren otpora i time teren autonomističkih političkih intervencija bitno proširi. I znači, sa time što se širi recimo borbe i sa recimo industrijskog privatnog u javni sektor, gde ne možemo govoriti o proizvodnji viška vrednosti na neki jednostavan način ili o kapitalističkoj valorizaciji, sve bitniji postaje ovaj isto Negrijev koncept samovalorizacije. Znači, recimo to zajedno sa konceptom egzodusa, znači recimo bijega iz zidova tvornice, bijega u neki autonoman život, Da, znači, samovalorizacija znači da si radnička klasa, ta nova, diferencirana, kulturno, identitetski po načinu života, jako raznolika, sama zadaje ono što je važno, znači želi svoje društvene vrednosti, načine života, načine recimo razmjene, načina međuljudskih odnosa definirati nezavisno, odnosno autonomno od od zahtjeva i diktata kapitala, polazeći iz istraživanja šta bi zaista bile realne, konkretne potrebe i interesi same radničke klase. Tu ću samo spomenuti Serđa Bolonju, koji u svom tekstu Pleme krtica dodaje jedan jako dobar sociološki, ekonomski ili generalno teorijski pregled te diferencijacije u 70-ima, gde uključi u čitavu operaističku problematiku borbe nezaposlenosti, recimo feminističke borbe, borbe studenata u tu priču. I tu koristi metaforu, poznatu Marksovu metaforu krtice za radničku klasu, da pokaže kako se ta nekad jedinstvena krtica nekako umnožila i iz nje je nastalo pleme krtica, pa od toga i naslov tog, ja mislim da možda najvažnijeg autonomističkog teksta iz 70-ih. I sam koncept društvene tvornice, recimo kako se razvija kasnijih 70-ih, ne temelji se više toliko, za razliku od 60-ih, tu se u kasnijih 70-im razvija, ne temelji se više toliko na realnoj supsumpciji, nego na ono što, recimo, pre svega Negrija i neki drugi teoretičari tumače kao raspadanje tradicionalnih podjela koje su važile, recimo, za neke klasične marksističke interpretacije. Tu pre svega je mišljeno raspadanje i konflacija podjela na radno vrijeme i slobodno vrijeme, podjela na produktivni i neproduktivni rad, podjela na mentalni i manualni rad i iz toga sljedeća podjela na intelektualnu zasnovu i manualnu egzekuciju nekog radnog zadatka i podjela na društveno potrebno vrijeme kao ono vrijeme koje je u proizvodnom procesu potrebno da se povrati, da se iz kojeg se izvodi sama nadnica radnika i višak radnog vremena, koje je ono vreme u kojem radnik radi za kapitalista, i time se nekako sprema teren za teorije nematerijalnog rada i postfordizma. Tu u nekim tim tumačenjima krize fordizma i, recimo, nadaljnim razvojem koncepta društvene tvornice, njegovom diferencijacijom i, ja bih dodao, još demarksifikacijom, kad nije više u prvom planu koncept realne supsumpcije. I moglo bi se već vidjeti kod Bolonje sa tom plemenom krtica već neku anticipaciju kasnijeg koncepta mnoštva, koje kasnije izvode, recimo, i koriste Paolo Virno i Negri u suradnji s Hartom. Znači, 70-a, kako znate, završavaju policijskom represijom. Znači, operaističke, odnosno autonomističke teoretičare poveže se sa crvenim brigadama, iako nikad nisu imali izravnih kontakta, ni same autonomističke teorije nikad nije slijedila nužnost tog spektakularnog, recimo, tih spektakularnih aktova egzemplarnog nasilja, iako su pozivali u nekim momentima na oružani ustanak, ali ne u smislu avantgardnih grupa, nego u smislu masovnog oružanog ustanka. Ali, znači, bez obzira na to, sudovima i italijanskoj državi to nije toliko bitno, nego toliko da skloni najvažnije, najistaknutije teoretičare, intelektualce, aktiviste tog pokreta. Mnogo ih završi u zatvoru, još više u egzilu i, recimo, i sa samim tim, kako bi rekao, istakanjem ovog ciklusa društvenih borbi, nekako autonomistički pokret i sam završi, recimo, do 79. 80. I u 80-im ne dešava se ništa, znači možemo ih na toj liniji prekrižiti. 80-te i onako su jako jako neugodna dekada za levicu i na svetskoj razini. Recimo, u zapadnoj Evropi imamo Laclau i MUF, u Africi i Južnoj Ameriki još gore imamo dužničke krize i recimo nekako postaje konsens retroaktivno, u kasnijim istorijskim razmatranjima postaje konsens da je i recimo sa ekonomskog i socijalnog stajališta, što i mainstream ekonomisti priznaju, i recimo sa stajališta političkog razvoja levice, globalno su 80-ta izgubljena dekada, ali imamo u 80-ima recimo ako je to tama sa stajališta ili mrtvilo sa stajališta levice, imamo paralelni razvoj desničarskih, odnosno buržoaznih društvenih teorija, koje isto možemo, ako tu postavimo crtu, ako tu stavimo plus ili sunce i tu minus ili kao negativno, znači imamo već od 60-ih sa Bekerovom presudnom studijom o ljudskom kapitalu, već imamo početak razvoja teorija ljudskog kapitala. Kasnije imamo u 80-ih onu isto tako slavnu, to su svi dobitnici Nobelove nagrade za ekonomiju. Imamo tu Friedmanovu kapitalizam i sloboda, gde se isto bavi temom ljudskog kapitala, ulogom znanja. Imamo još pre toga kasnijih 50-ih Druckerom, ovom poznatom guru menadžerske teorije, već ima neku ranu anticipaciju teorije ljudskog kapitala i već piše o tome kako znanje postaje direktno produktivno, a nije više rad taj koji je produktivan, recimo postindustrijskim društvima. Znači imamo u 70-im Belovu teoriju o postindustrijskom društvu, imamo još u 80-ima, imamo razvoj čitave palete teorija informatičkog postindustrijskog društva. Znači, to treba biti informacijsko društvo. Znači, ima još prije, znači možemo vidjeti da i na intelektualnoj desnici, to će postati važno kad se obratimo 90-ima, ima taj neki paralelni razvoj koji želi isto u polemici protiv vlastite istorije, recimo klasične političke i ekonomije, a i recimo nekog ranog marginalizma i kejnezijanizma, uzeti u obzir i te društvene promjene, znači samo diferencijaciju i transformacije rada i načina rada i recimo povećanje uloge recimo znanja, intelektualnosti i tehnologije. Možemo dodati u 80-ima još Romera i nove teorije raste, znači to je unutra mainstream ili desničarske, građanske sociologije, ekonomije, to je način kako se približavaju recimo svim tim problemima koje operaisti i autonomisti pokušavaju rješavati konceptom društvene tvornice socijalizovanog radnika. Sad ću samo zamijeniti ovo, znači asistent će mi zamijeniti ovaj. Znači, to je jedan dokaz da čak i u kognitivnom načinu rada postoji podjela između koncepcije i egzekucije. To za one koji imaju nekih zdravih dvojba oko teorija nematerijalnog rada, tu je sama ilustracija praktična. Ne baš najbolje uspjela. I znači Znači, 90-a u tim krugovima, znači, to je sasvim se promijeni kontekst. Znači, ako 60-a i 70-a, to je kontekst užasno, kako je bilo spomenuto već u raspravi, to je kontekst užasno napetih, užasno urgentnih društvenih borba, gde se teorijske refleksije i teorijski odgovori, koncepti koji će odgovarati situaciji, doslovno se traže preko noći. Znači, to je jako urgentno, jako politički dinamičko vreme, puno nade, dok je u 90-ima to više postaje, rekao bi, postoperaizam, recimo, ako je značilo, ja mislim da u 90-ima možemo i kasnije govoriti o postoperaizmu, postaje to više, recimo, klasično, intelektualno ili čisto teorijsko ili ne bi rekao akademsko, tako daleko ne ide, ali recimo više, kako bi rekao, intelektualističan način, više istraživački nego neposredno upleten u neke društvene i klasne borbe. I recimo postopereizam, kad se pre svega se razvija dalje teorija postfordizma, recimo više u detajle, što neki nazivaju postfordizam, ja sad neću navesti, samo ću najvažnije, drugi kognitivni kapitalizam. Recimo, kod postfordizma ispostavit ću Paola Virna, a kod kognitivnog kapitalizma Karla Vercelloneja. Znači, to predstavlja svojevrstan odgovor i polemiku, a sa druge strane i neka nekritična prisvajanja toga što sam prije prikazao kao razvoj desne strane teorije, recimo društva znanja, ljudskog kapitala, kognitivnog kapitalizma i slično. Ali se temelji u mnogo čem još uvek prolazi iz onoga što smo naveli prije iz 60-ih i 70-ih. I tu ključni tekst postaje isto već pomenuti fragment o strojevima iz Grundrisse. I drugi bio bi General Intellect, a to je inače jedino mjesto, to je jako kratko mjesto u Grundrisse, koje je u isto vreme jedino mjesto na kojem Marks spomene taj pojam generalnog ili opće društvenog intelekta. I tu će preuzeti, tu je bilo ogromno, to je možda bio barem u posljednje vreme, u posljednjih nekoliko desetljeća, verovatno je to bio najdiskutirani fragment iz Marksa. I tu je bilo ogromna rasprava, ja ću uzeti jednu koju predlaže Tony Smith, samo čisto neku schematičnu rekonstrukciju Marksovog argumenta iz tog fragmenta koji je dosta bitan za same teorije postfordizma i recimo toga čega što Virno naziva masovna intelektualnost. Znači, ide nekako, ta Smithova rekonstrukcija ide nekako tako i Marksov argument iz tog fragmenta. Znači, kapital kao jedno. Kapital traži razvoj produktivnosti da bi mogao izvući što veći relativni višak vrednosti iz procesa proizvodnje. Znači, kao drugi korak, razvoj produktivnosti zavisi od general intelekt, što znači opće društvene intelektualne snage. Znači, to je tačka u razvoju opće društvene nauke i, recimo, industrijskog ili generalno proizvodnjog know-how. Treći korak, general intelekt kao takav zahtjeva po svojoj logici autonomno istraživanje i puno slobodnog vremena, pošto je neko otkriće, ne može se unaprijed odrediti, recimo naučno otkriće ili i industrijska inovacija, ne može se unaprijed odrediti, barem ne one koje su presudne i puno pripomognu ka količini relativnog viška vrijednosti. Znači, traži ogromno slobode od onih koji se bave istraživanjem i puno vremena u kojem će se s time baviti. I četvrti korak od 9, znači pripremite se, to je dosta. Razvoj produktivnosti skraćuje društveno potrebno vreme za proizvodnju, znači što je proces proizvodnje produktivniji, to manje je potrebno za određenu jedinku robe za proizvodnju. Znači, skraćuje potrebno vreme za proizvodnju i time omogućava sve više ljudima vremen za slobodno istraživanje, eksperimentiranje i bogaćenje generalnog intelekta, znači tog, recimo, opće društvene zalihe ili commonsa generalnog intelekta, ali što je peti korak, kapital smanjuje društveno potrebno vreme samo da bi povećao višak radnog vremena, to jest relativni višak vrednosti, odnosno višak vrednosti kao takav, da bi postigao što više profite. I šesti korak, većanje viška radnog vremena sprečava ljudima sa druge strane bavljenjem generalnim intelektom. I sedmi korak, kapital tako istovremeno stvara uslove za razvoj generalnog intelekta i sprečava realizaciju istog. Znači, po jednoj strani traži što veće cvetanje generalnog intelekta, a po drugoj strani mu to onemogućava. I osmi korak, ta kontradikcija se vremenom sve više zaoštrava. Znači, što je veći udio generalnog intelekta ili naučnog razvoja ili razvoja opće društvenog znanja potreban da se napravi neka i čak i toliko mala. Znači, što je tehnologija razvijena, to je više, recimo, generalnog intelekta potrebno da se napravi i neka mala inovacija, neka mala dodatna inovacija. Znači, ta kontradikcija, a to je i manje vremena za bavljenje snom, znači nauka sama, univerziteti, a i recimo bilo kakav oblik društvenog istraživanja su pod sve većim fiskalnim, finansijskim i sve mogućim pritiskom. Znači, sa vremenom se ta kontradikcija zaoštrava i recimo zaključak koji Marks izvodi u tom fragmentu koji Virno naziva veoma ne-marksistička teza Marksa je da će eksplozija te kontradikcije može potencijalno dovesti do komunizma gde je produkcija, društvena proizvodnja stvarno, gde višanje produktivnosti stvarno služi povećanju slobodnih vremena i gde svi imamo vreme i mogućnosti za slobodno istraživanje i intelektualno rast. I sad ću se posvetiti Virnovom tumačenju tog fragmenta i zaključcima koji on povuče za svoju teoriju postfordizma. I tu kao ključna figura nastupa, ja ću ponovo duplo to napisati, znači posle masonog i socijalizovanog sad je nematerijalni, recimo kod Negrija, ili kognitivni radnik kod ostalih teoretičara, postoperaističnih teoretičara postfordizma. Znači, pojavlja se ta nova figura i Virnova teza je da je eksplozija te kontradikcije između generalnog intelekta i raspoložljivog društvenog vremena se već desila u 70-ima, znači da je Marksov tekst proroški, ali da je bio kapital u stanju to kontrolirati, znači ta eksplozija nije dovela do komunizma. Znači, po Virnu, generalni intelekt proširi se po društvu i dovede umjesto do komunizma do masovne intelektualnosti, znači osnažuje na neki način cijelokupnu radnu snagu i istovremeno i one koji nisu uključeni u radni proces, bili to mladi ili nezaposleni, ili nekako ih osnažuje i poveća, recimo, udio njihove intelektualnosti. I s time više nije dio, to je, mislim, da nekako najprelomnija, istovremeno i kako bi rekao, najkritikovana i najproblematični dio Virnove teorije, da generalni intelekt više nije dio konstantnog kapitala, znači nije više utjelovljen u strojevima, kako je Marksova teza, nego postaje dio variabilnog kapitala, znači preseli se u same mozgove i same subjektivne generične ljudske dispozicije radne snage. Znači, po Virnu, iako još nismo stigli do komunizma, osnovni elemente mutacije kapitalizma iz fordizma u postfordizam je da nema više odvojenosti radnika od sredstva proizvodnje, jer sredstva proizvodnje u sve većoj meri postaje sam generalni intelekt koji se nalazi u mozgu, odnosno duši, kako god to nazivamo, same radne snage. I po Virnu, kapital je bio u stanju sprečiti, recimo, to da bi ta difuzija, opće društvena difuzija generalnog intelekta i to kolabiranje, odnosno nemogućnost kapitala sprečava reprodukcije odvojenosti radne snage od sredstava za proizvodnju, dovelo do komunizma je sa uvođenjem novih načina discipliniranja radništva, što su po Virnu osobna ovisnost, dostup do nadnice koji se fleksibilizira, znači nema više pune zaposlenosti, nema više garantovanih radnih mjesta, nego sve više prevladuju nestalne i fleksibilne načini zaposlenja i kroz prisilnu suvišnost, znači da se što više radne snage ili u cjeloti ili djelimično stavlja u situaciju rezervne najamne snage koja izvana stvara pritisak na one koji imaju tu privilegiju da su u radnom odnosu i time iskorištavani po kapitalu. I proizvede koncept multitude, odnosno mnoštva. Znači, mislim da Vercellone, koliko se sjećam, ne govori, odnosno nije mu bitno mnoštvo, a recimo Virno je, posebno njegova knjiga Gramatika mnoštva, jedan od najbitnijih pridonosa tom konceptu, ali s čime misli, tu se ne ide o negaciji radničke klase, nego po Virnu o njenoj transformaciji. Znači, i sa društvenim borbama 60-ih i 70-ih, recimo kroz odbijanje rada i ostale stvari, značilne, recimo, za taj talijanski specifičan način društvenih borba talijanske radikalne levice u 60-im i 70-im i recimo kroz kapitalovu protiofanzivu sa uspostavljanjem novih načina dominacije i discipliniranja radničke klase i kroz difuziju generalnog intelekta radnička klasa se diversificira do te mjere da ne možemo o njoj više govoriti kao o Hobbesovom narodu, znači nije više homogeni jedinstven narod, nego postaje disperzna i nehomogeno spinozino mnoštvo. Znači, tu je jako važno naglasiti da tu se ne ide o postmarksističkom osporavanju revolucionarnosti ili revolucionarnog potencijala radne klase, nego za pokušaj, recimo, etnografskog sa jedne, filozofskog sa druge strane mapiranja njegovih konkretnih historijskih transformacija. Dobro. Drugi važni teoretičar postfordizma Vercellone tvrdi da difuzna intelektualnost, kako on naziva tu društvenu difuziju generalnog intelekta, razbije taylorizam, znači razbije sve one načine dominacije kapitala nad radom koji su se temeljili na odvojenosti radnika od sredstava proizvodnje, slično kao Virno, a i na podjeli na mentalni i manualni rad. Znači da ta podjela pade, da sam taylorizam ne može da preživi te eksplozije generalnog intelekta, što znači kraj realne supsumpcije po njemu, unatoč razvoju tehnologije, ponovno uspostavljanje formalne supsumpcije i to možemo vidjeti, znači ako potegnemo iz Vercelloneja, nema više realne, nego ponovno prelaz na formalnu supsumpciju i to možemo vidjeti kako time istovremeno, recimo, sa Negrijevom razvojem misli uspostavlja ili priprema teren za kasniju, tome ćemo se još vratiti, tezu o autonomnoj proizvodnji mnoštva i na novo definiranim odnosima između rada i kapitala u postfordizmu. Znači, za njega se kapital ne pristupa više proizvodnom procesu iznutra, znači ne organizuje ga iznutra, nego kapital sve više samo sa vanjske pozicije koja je vanjska, koja je eksterna samom proizvodnom procesu, skuplja rentu na mnoštveno kognitivnu proizvodnju i to je, recimo, možemo to nazvati rentništvo kapitala. I možemo istovremeno vidjeti kako sa time priprema teren za Negrijevo tezu o parazitskom položaju položaju kapitala u odnosu na rad. I primjer koji navodi Vercellone su intelektualna prava, odnosno intelektualno vlasništvo. Znači ima taj primjer koji je problematičan zbog toga što uzima samo najtehnološki razvijenu fragment, recimo, suvremene proizvodnje, recimo proizvodnju nekih slobodnih, nezavisnih softveraša kojima onda, recimo, velike tvrtke poput Microsofta ili Googlea ekspropriiraju i zaštite, recimo, rezultate njihove spontane kooperacije i skupljaju rentu na njih i predstavljaju ih kao njihovo privatno vlasništvo. I tu možemo, recimo, preći na Negrija i Harta, recimo njihovi suvremeni radovi od već spomenute trilogije, znači Imperija, Mnoštvo i Commonwealth, to ne znam kako se prevodi, koji u nekim bitnim momentima preuzimaju, recimo, na neki jako poetičan, jako enfatičan način, u stvari preuzimaju što nekako, kako bi rekao, konzekventnije, teorijski održivije i nekako sa više strogoće izvode Virno i Vercellone, u stvari preuzimaju argumente, neke koncepte daju druga imena, ali u stvari argumentacija je jako slična. Recimo, ako odmislimo u Negrijevom i Hartovom pisanju ove katoličke divinacije i literarne ekskurze, u stvari srž argumenta o, recimo, životu, radu i produkciji i odnosu između rada i kapitala u postvrdizmu su stvari jako slične. Recimo, samo da to Negri i Hardt nekako još politički zaoštre i predstavljaju na neki enfatički način. Recimo da je autonomna samo definicija radničke klase kao komunikativne, fleksibilne i intelektualne u 70-ima nametnula kapitalu, nekako autonomno nametnula kapitalu baš taj način tehnološke mutacije koji se, recimo, u industriji izražava toyotizmom, dok se, recimo, u uslužnim djelatnostima onome što nazivamo informatički ili kognitivni proces proizvodnje ili kognitivni kapitalizam. Znači, kapital nikad nije bio u stanju, tu je razlika, recimo, politički optimizam Negrija za razliku od Virna, da nikad nije bio u stanju razbiti tu političku kompoziciju i tu novu političku kompoziciju mnoštva i ne predstavljamo drugo nego da je prihvati i na nju se prilagodi. I tu možemo vidjeti neki odjek te Trontijeve teze o, recimo, radničkoj klasi kao ona koja je u primarnom položaju u razvoju, u istorijskom razvoju kapitalizma, koja namjeće određene ukrepe, način na koji i kapital je u pasivnoj poziciji gdje se mora prilagoditi na političku i društvenu inicijativu radničke klase. Znači, Negri i Hardt onda postvrdizam predstavljaju kao autonomnu proizvodnju multitude protiv parazitske, isključivo političke, proizvoljne komande kapitala, što Negri proizlazi svoje jako idiosinkratičnog tumačenja Grundrisse u knjigi Marks sa druge strane Marksa ili Marks preko Marksa. Znači, mislim da nimam više vremena za produbljivanje ono njegovo odbijanje. U njegovo odbijanje zakona vrednosti, samo ću predstaviti zaključak. Recimo, Negrijev zaključak posle duge i sofisticirane argumentacije, a iako sa druge strane dosta proizvoljne i, kako bi rekao, fantazijske, je da zakon vrednosti više ne valja. Zakon po kojemu, po nekoj najjednostavniji definiciji, vrednost robe zavisi od prosječnog društveno potrebnog vremena za njenu proizvodnju, više ne drži. Za njega ta, recimo, što je još Marks i većina marksista imala za za tu tihu prisilu tržišnih odnosa koji drži kapitalističko društvo zajedno i disciplinira radničku klasu bez potrebe za van ekonomskom prisilom, recimo za razliku od feudalizma gde su ubirači poreza trebali imati oružanu pratnju da se spase bijesa seljaka i Robina Huda. Više van ekonomska prisila ili fizičko nasilje, recimo po klasičnom marksističkom tumačenju, nije potrebna, dok Negri to ponovo preokrene. Baš je sad ponovo smo se našli u nekoj situaciji koja je paralelna u stvari feudalizmu, koja je kao neki neofeudalizam unutar tehnološki je i inače najrazvijenog kapitalizma. Znači, kapital se stavlja sa vanjske strane, izvuče se iz same organizacije radnog procesa, skuplja rentu i zato i preko nekog subjektivnog, otvorenog, proizvoljnog načina komande, a ne preko samog spontanog rutinskog djelovanja tržišnih mehanizama. Znači imamo tu neofeudalističku halucinaciju skroz subjektivne političke dominacije. Recimo ako prestanemo vjerovati u važnost zakona vrednosti i recimo neki sličan način skupljanja viška preko skupljene rente od autonomnih proizvođača koji su strukturno slični poziciji kao autonomni poljoprivredni proizvođači u feudalizmu. Znači po Negriju već smo stigli do nekog komunizma unutar kapitalizma. Znači to mnoštvo novih proizvođača, recimo mnoštvo tih nematerijalnih radnika, već radi autonomno, već si samo određuje način rada, već samo vlada sredstvima za proizvodnju i samo sa neke vanjske pozicije pritiska neki parazitski kapital koji nikako nije, od kojeg mnoštvo nikako više ne zavisi u smislu kako su industrijski radnici zavisili od toga da kapitalisti nabave i postave strojeve, da ih povežu, da im dovode struju i tako dalje. Znači nastupa kapital samo, recimo nekoliko karikirano rečeno, samo sa pozicije nekog feudalističkog ili neofeudalističkog gospoda koji ubira svoj dio bez da bi sam bilo šta doprinio samoj organizaciji proizvodnje. Znači po Negriju i Hartu potreban je samo još jedan posljednji korak, samo još jedna prelomna politička akcija da se otkloni taj parazitski kapital i preuzima se visokotehnološke proizvodne snage koje su već sazrele za samoupravljanje. I tu možete vidjeti odmah i taj razvoj i kako se s tim sklopi čitav krug. Recimo, ako se vratimo na početak, na početku je bila Panzierijeva kritika samoupravljanja, i kritika recimo nekog naivnog vjerovanja u nevinost ili neutralnost tehnološkog razvoja ili razvoja proizvodnih snaga, onda imamo kroz posredstvo teorija kognitivnog kapitalizma informatičkog društva, recimo te fuzije radikalno lijevih i nekih elemenata desnog, recimo desničarskog, sociološkog i ekonomskog, tehnološkog determinizma, dođemo cijeli krug gde se ponovo zahtjeva od recimo radikalno komunističke zahtjeve po odbijanju rada, ponovo dođemo do nekih socijalističkih zahtjeva po samo preuzimanju ovaj put visokotehnoloških, informacijskih, komunikacijskih, kompjuterskih, kakvih već, sredstava za proizvodnju i samoupravljanje njima bez da imamo bilo kakvo propitivanje toga kako se u tim sredstvima za proizvodnju realizuju ili utiskuju ili upisuju sami odnosi proizvodnje, odnosno kapitalizam kao društveni odnos. Imamo od ovog odbacivanja produktivnosti i razvoja i dođemo do suprotnog, znači do tehnološkog optimizma i fascinacije nad produktivnošću samog mnoštva. Znači, ako bi samo izmenili reči i bacili ponovo, recimo, masovni radnik umjesto mnoštva i umjesto visokotehnoloških sredstava za proizvodnju, dobili bi baš obrnuto, ono zrcalno obrnuto sliku samog pola. I tu mislim, pored svih više, recimo, teorijskih kritika, znači bile su kritike, recimo, sa strane isto već danas spomenutog Mihajla Heinricha, koji kritikuje, recimo, to odbacivanje zakona vrednosti ili sam koncept nematerijalnog rada s nekih više teorijsko-pedantne pozicije, znači da to ne izdrži, ali recimo imamo i taj, po mom mišljenju, politički jako problematičan moment kad se recimo odbijanje rada i ta komunistička perspektiva stigne do svoje suprotnosti i totalno nereflektirane fascinacije, recimo, sa više visokotehnološkim sredstvima proizvodnje posredstvom baš uvoza nekih teorija koje bi morale biti prve, recimo, teorije ljudskog kapitala ili teorije postindustrijskog društva koje bi trebale biti one prve na redu za, metaforički rečeno, teorijsko streljanje. Pa ću sad tu završiti. Mislim, imam još spremljenih još nekoliko kritika, ali mislim da je ta najbitnija, pa da mogu to nekako elegantno završiti. Hvala. Hvala, Primožu. Da li ima pitanja? Imamo već nekih 20-ak, skoro pola sata za diskusiju. Ne, a? Eto. Tako da možemo otvoriti diskusiju. Samo da stavim naočare. Ovo je bilo. Pomenuli ste nešto u vezi sa sindikatom i kako je sindikat u stvari u službi onoga što kapital želi, da disciplinuje radnik. Da li biste mogli nešto više o tome? Kao komentar ili u stvari izloženje teza operaističkih, ali to, mislim, to specifično, ta kritika bila je vezana za Italiju u 50-ih, to ne znači da je to opće važeća ili apsolutna uloga sindikata, znači u različitim zemljama, u različitim vremenskim razdobljima mogu biti sindikati više kolaborantski, više radikalni ili se čak unutar nekog razdoblja u nekoj zemlji uvijek može, ako idemo baš u detaljna sociološka istraživanja, može se vidjeti recimo različito postupanje u odnosu od, recimo, ako spomenem nedavne primjere iz Slovenije, od izravne kolaboracije sa upravom protiv radnika, recimo u kontekstu radničke pobune u tvornici Gorenja 2009. mislim da je bilo, ili 2010. do recimo neke stvarno pozitivne i progresivne uloge sindikata. A recimo jako generalno rečeno, da, to bi bila, to je nekako linija autonomističkih, a i anarhističkih kritika uloge sindikata u kapitalizmu, znači generalno da više služe, kako bi rekao, generalno ekonomskim interesima, odnosno da potpisuju kako bi rekao, buržoaznu priču o razvoju i napretku, a ne bave se toliko, recimo, niti samim istorijskim interesima radne snage, koji, ali to su radikalno leve perspektive po tome da za njih su realni interesi radne snage su ukidanje nadničnog rada, ukidanje države, ukidanje klasa i komunizam. Ali, recimo, može se vidjeti... Realnost je naravno mnogo više diferenciranija. Znači, mogu biti sindikati koji deklarativno, kako bi rekli Englezi, at face value prihvataju, recimo, državnu ideologiju razvoja stranih ulaganja, ali se, recimo, u konkretnim borbama postavljaju na stranu interesa radnika. Pa je to sad pitanje omjera između neke apstraktne, radikalno leve kritike koje, mislim, da je nužno kao imati u pozadini glave, ali i je nefer to poopćiti na konkretnoj razini, kao da sindikati samo tako djeluju i da nužno tako djeluju u svakoj situaciji. Ok, još neko? Da. Pa, lepo je bilo predavanje. Ja, iskreno rečeno, Negrija vidim, kod njega smo stali, kao otelovljenje nekog herojsko-mobilizatorskog teoretičara sa odgovarajućim egzoteričnim fantazijama. Egzoteričnim. Tu je možda je interesantno da ga uporedimo, makar na jedan trenutak, sa Marksom. Marksovo pitanje, ako sledite logiku kapitala, kako je kapitalizam moguće uopšte? Zašto su ljudi toliko ludi da preuzimaju i da akceptiraju kapitalizam kad sve govori protiv toga? I naravno onda Marks pronalazi, između ostalog, logiku forme, teoriju fetišizma. Ona govori o tome da u kapitalizmu između ljudi nije moguć odnos bez stvari, bez predmeta, naravno to jeste sadržina fetišizma. I kaže nešto drugo. Ste spomenuli malčas, po meni verovatno njegovu najbolju knjigu, Marksa, one strane Marksa. Mislim, po meni posle toga on pada, teorijski sasvim slučajno, zato što strateški ide ka egzoteričnim relacijama. On preuzima neke egzoterične relacije. Je bilo jako dirljivo kada je on govorio za ovu trilogiju sa Hartom. Šta su oni zapravo hteli? Znate, one ljude koji su dosađuju na aerodromima, pa kupuju, ne znam, viski. Ono što je Negri i Hart, ono što su oni hteli, da se njihove knjige isto tako kupuju kao onaj viski na onim kafanama, kako se ono zove, u aerodrome. Znači, da bude toliko popularno, toliko pitko, da može bilo ko da apsorbuje tu vrstu literature. Dakle, to je ono što nazivam kao egzoterična fantazija Harta i Negrije. Kod Marksa zaista imate strašnu komplikovanost, jer ako vi pretpostavljate ovo da između ljudi ne može da postoji odnos bez predmeta, onda morate da uđete u mrežu posredovanja. Onda to je užasno teško, ulazite u tešku hegelovsku vodu. A ovde Negri kaže nešto drugo. I naravno to je taj moment, mobilizatorski moment. Pa ljudi, u svima nama postoji moment otpora. To je nešto što pripada biću čoveka. Znači, ontološki je tako određeno i to je ispred nas. Pogledajte, to je ispred vašeg nosa. Samo treba iskoristiti da svima nama postoji tako otpor. Sad, pojenta u tome šta on mora da plati zarad toga da tako razmišlja. Znači, naravno, on odustaje od logike posredovanja, on odustaje od logike fetišizma, fetišizma uopšte nema kod njega, niti može biti u autonomizmu nikakvog fetišizma, I naravno to je ovde i ta poenta nematerijalnog rada. Zašto oni glorifikuju nematerijalni rad? Zato što je osnova toga živi rad, a ne opredmećeni rad koji mora da postoji kod Marksa, jer tek preko opredmećenog rada stižete do predmeta, odnosno stvari koji povezuju ljude. Dakle, to jeste pitanje i čini se da se tako, mislim, ne znam šta vi mislite o tome, ali to je neko moje objašnjenje i njegovog odbacivanja i zakona vrednosti. On otprilike kaže, ajde ljudi, nemojmo da se bavimo sa tako zamršenim objektivnim zakonitostima koji postoje iznad naših glava, ili kako je Hegel svojevremeno govorio, da se takve zakonitosti događaju iza naših leđa, jel? Nego, ajde sve ispred nas, sve ispred nas, sve mi možemo prisvojiti, ajde da razvijemo otpor. To je ta njegova, kaže, mobilizatorska fantazija. Pa da, slažem se. Mislim, ukoliko, recimo, ti teorije postfordizma izražavaju neku pretjeranu ili nereflektovanu fascinaciju sa samim tehnološkim razvojem, sa druge strane na toj političnoj razini ide u drugu krajnjost nekog preoptimističkog subjektivizma i da, baš toga, odbacivanje onoga zbog čega Marksa, nadam se da nisam tu preoštar, ali zbog čega Marksa valja čitati ili zbog čega se valja baviti marksizmom, što je baš nam pokazivanje da zadaća je puno teže od toga da samo uzmemo ono što nam je pred nosom, jer ima čitav niz onih nekih društvenih odnosa i relacija i medijacija kojih nismo svjesni i niko, čak ni kapitalisti sami ih ne kontroliraju. I recimo ta neka manihejska supostavljanje imperije i mnoštva gde je ona strategija imperije ili politika imperije na granici teorije zavjere. Znači imamo tu neke krajnje subjektivirane konkretne aktere sa jedne i sa druge strane, znači sigurno ima veći mobilizacijski potencijal, ali tu se važi pitati koliko žrtvujemo, recimo ne samo teorijske preciznosti kao takve, nego političke efikasnosti teorije, ako idemo na tu razinu, recimo čisto emocionalnog, recimo prevazilaženja levičarske depresije posle ovih desetljeća uzmaka i poraza. Tu treba biti oprezan, ali teško pogoditi, recimo, tu neku dobru liniju, ali mislim da, što važi za Negrija, ali ne u istoj mjeri, možda i za Lazzarata, ali ne u istoj mjeri, recimo, za ostale danas spomenute teoretičare. Recimo, Virno je tu mnogo trezveniji u političkim konsekvencijama svoje teorije postfordizma, je da pretjeruju u ovu smjeru, ali može se biti, recimo, ako se čita sa druge strane, Karkedija ili Michaela Robertsa, oni pretjeruju sa druge strane kad podcrtaju ovaj zakon pada profitne stope koji sve melje i izgleda sve tamno i bezizlazno i nema nikakve mogućnosti subjektivne intervencije. To je, recimo, pretjerivanje u drugu smjeru bi bilo. Vrlo interesantno što si pomenuo da taj krug koji si pomenuo, a i pogotovo desna strana. Pa me interesuje šta misliš čini mi se da je u Negrijevom naglašavanju, Hartovom i Negrijevom naglašavanju te neiscrpne kreativnosti živog rada, da se približava nekim teorijama koje su desne teorije, pogotovo oko pojma kreativnosti, kao što je kreativni grad ili bliskost sa nekim tezama Richarda Floride o kreativnoj klasi. Pa, mislim, postoje neke sličnosti. Recimo, Drucker je prvi koji, barem koliko je meni poznato, koji napiše da znanje... Mislim, prvi posle fragmenta o strojevima, o Grundrisse, Drucker je, recimo, sa krajnje desnog pola teorije, prvi koji kaže da znanje postaje, ja mislim, sumnjam da je čitao Grundrisse, da znanje postaje direktno produktivna snaga ili čak najvažnija produktivna snaga od društva, a ne rad. I onda ima tu neku, mislim, argumentacija je dosta drugčija, znači, ali mogu biti neke površne sličnosti, ali ja bih rekao to na isti način nema srodnosti, nego je na isti način kao što i delfini, recimo tuna, imaju plavut, ali zbog toga nije ništa manje delfin mamal i tuna riba, nego znači nisu si srodni, iako ima nekih vanjskih podobnosti. Znači, ja bih rekao, teorija postfordizma pokušava još nedovršeni pokušaj, kako bi, recimo, neomarksistička, ja ne bi nazvao postoperaizma postmarksističnom, osim kad se deklarirano odriču Marksu kao Lazzarato, a recimo većina njih još operira unutar ili barem na granicama tog teorijskog polja. Kako uzeti u obzir, recimo, sva ta koja su jako ozbiljna pitanja, znači udjela znanja u proizvodnji, problem generalnog intelekta, recimo kognitivizacije, afektizacije rada i svih tih tendencija koje su možda od uvek postojale u kapitalizmu, ali su danas toliko izražene da ih ne možemo više ignorirati i trebamo se ozbiljno baviti. I recimo u tom projektu, u tom teorijskom razvoju, levica zaostaje za desnicom, koja ima već intenzivan rat na teoriji ljudskog kapitala još od 60-ih, dok recimo na levici ozbiljno to počinje u 90-ima, recimo ta neka početkom 90-ih, ta neko ozbiljno bavljenje i ponekad dođe do nekog posuđivanja, recimo, pojmova. Zaboravio sam na kraju omeniti ovo novo teoriju rasta, ali tu imaš jako slične argumente, recimo kod nekih, kako bi rekao, više centrističnih teoretičara postfordizma. Tu imaš neka sklapanja, ali tu mislim da je neko panično posuđivanje koje još ima da proizvede totalno pertinentnu, recimo, teoriju uloge znanja i svih tih, recimo, kognitivnih, ne volim izraz nematerijalno, recimo kognitivno-afektivnih dimenzija, recimo, proizvodnje u kapitalizmu. Kao što je mogao Marks posuditi radnu teoriju vrednosti, da je onda nakon pola stoljeća intenzivnog rada mogla izaći njegova teorija vrednosti. Na kraju, ja tu isto mislim da predstaje barem jedno ili dvije desetljeća još intenzivnog rada, da to postaje skroz nezavisna i pertinentna, a do tad će biti nekoliko tog nereflektiranog posuđivanja i nekih neizvjesnosti. Je li imaš eventualno nekih pitanja, komentara? Ako ne, čini mi se da je 7 sati i zapravo smo završili ovaj oktobarski deo radikalne teorije. Mi se u decembru vidimo sa novim blokom, znači celog meseca, tako da imamo novembar slobodan. Hvala što ste bili na uvodu i vidimo se.